Dragi slušatelji Radio Marije, danas su naši biskupi trebali biti u Mostaru na svome redovitom 78. zasjedanju biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. No, zbog pandemije, virusa i bolesti, umjesto u Mostarskoj katedrali, naši nadbiskup danas su u katedrali Radio Marije. Uzoriti dobrodošli u ime male skupine, ali u ime brojnog slušateljstva. Dobro nam došli u našu malu kapelicu Milosrdnog Isusa i izvolite započeti misno slavlja. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. Mir vama. I s Duhom Tvojim. Hvala lijepo, dragi padre, na pozdravu. Ja od srca pozdravljam vas u sudionice u ovoj kapelici, kao i sve one koji nas prate preko Radio Valova, Radio Marije. Posebno želim uputiti pozdrav onima koji su bolesni, koji su obeshrabreni, koji su na neki način u strahu u ovoj situaciji, da ih upravo zagovor Svetog Josipa ohrabri, jer on je zaštitnik svake obitelji i ujedno zaštitnik cijele crkve, a posebno naše Vrbosanske nadbiskupije su zaštitnik. Pa zato želim kao pastir prikazujući ovu svetu misu za cijelu Vrbosansku nadbiskupiju, jer mi je to dužnost kao nadbiskup, da svake nedlje i svetkovine slavim svetu misu za narod. Dakle, draga braćo i sestre, slavim je za vas, da po zagovoru svetog Josipa Gospodin ohrabri vašu vjeru, utješi vašu bol i otvori poglede u budućnost, u nadu, u Gospodina. Zato skrušenim srcem i živom vjerom sudjelujte preko Radio Valova na ovoj svetoj misi. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me. Gospodinu Bogu našemu, smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se nama. Gospodine, smiluj nam se. Molimo Tebe da uđeš u naš život sam. Mi molimo Tebe da uđeš u naš život sam. O Kriste naš, smiluj se nama. O Kriste naš, smiluj nam se. Život sam.
Slava Bogu na visini i na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Bože, ti si odgovornosti svetog Josipa povjerio svoga sina Isusa i njegovu majku Mariju. Udjeli svojoj crkvi da po njegovu zagovoru o tajstvo spasenja vjerno čuva i vrši sve do dana potpunog ostvarenja po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođe Natanu ova Gospodnja riječ. Idi, reci mome sluzi Davidu. Ovako govori Gospodin. Kad se ispune tvoji dani i ti počineš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvog tijela i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Ja ću njemu biti otac, a on meni sin. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trajati dovijeka preda mnom. Tvoje će prijestolje čvrsto stajati za svagda. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. O ljubavi Tvojoj, Gospodine, jeba čudovjeta. O ljubavi Tvojoj, Gospodine, pjevaću dovijeka, od pokoljenja do pokoljenja. Usta će moja obznanjivati tvoju vjernost. Ti reče, zavijek je sazdana ljubav moja, u nebu utemelji vjernost svoju. O ljubavi tvojoj, Gospodine, jeba čudo. Savez sklopih s izabranikom svojim, zakleh se Davidu, sluzi svome. Tvoje potomstvo održat ću do vijeka, za sva koljena sazdat ću prijestolje tvoje. O ljubavi tvojoj, Gospodine, jeba. On će me zvati Oče moj, Bože moj i hridi spasa mojega. Njemu ću sačuvati do vijeka naklonost svoju i savez svoj vjeran. O ljubavi tvojoj, Gospodine, pjevaću do vijeka.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, obećanje da će biti baštinik svijeta nije Abrahamu ili njegovu potomstvu dano na temelju nekog zakona, nego na temelju pravednosti vjere. Zato iz vjere da bude po milosti, te obećanje bude zajamčeno svemu potomstvu, ne potomstvu samo po zakonu, nego i po vjeri Abrahama, koji je otac svih nas, kao što je pisano: Ocem mnoštva naroda ja te postavljam, pred onim komu povjerova, pred Bogom koji oživljuje mrtve i zove da bude ono što nije. U nadi protiv svake nade povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih po onom što je rečeno: toliko će biti tvoje potomstvo. Zato mu se i uračuna u pravednost. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin te bio u srcu i na usnama da dostojno prikladno navijestiš svetu blagu vijest u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Navještaj svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Jakovu se rodi Josip, muž Marije, od koje se rodio Isus, koji se zove Krist. A rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka, Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin, pravedan, ne htje da je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Kad se Josip probudi od sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima svetog evanđelja neka se izbišu nama naši grijesi. Draga braćo i sestre, danas svetkujemo svetog Josipa, zaručnika blažene Djevice Marije. Čovjeka, kako crkva u zbornoj molitvi moli, koji je imao posebno Božije povjerenje, jer mu je na zemlji Bog povjerio najveće svetinje, svoga sina i svoju majku. Zato i itekako crkva moli da je to njemu povjerio njegove odgovornosti. I upravo njegove odgovornosti on je to izvršio. Nije ništa govorio, ali je činio. Jednostavno, skromno, ponizno. Od njega možemo puno naučiti. U prvom redu upravo to je odgovornosti prema Božjem povjerenju. Jer svaki život je Božje povjerenje nama. Bog nam je darovao taj život. I zato moramo odgovoriti upravo našom odgovornošću za dar života. Nitko nije gospodar života osim Boga. Zato moramo shvatiti, mi moramo s Bogom surađivati kako bi u svoj život ostvarili prema Božijem planu. Svako je od nas dobio Božji zadatak u životu.
da izvrši. Zato je potrebno otkriti što Bog s nama planira, što Bog s nama hoće u ovom vremenu i u ovom svijetu. Na poseban način u ovoj situaciji koju proživljavamo, krizi koronavirusa, koja je na neki način stvorila blokadu komunikacije javnosti, koja je na neki način zatvorila nas u kuće, da ne možemo kretati se ni komunicirati fizički, nego jedino elektronskim medijima. Što na to odgovoriti? Evo, želimo upravo poput Svetog Josipa shvatiti što činiti. On je u svom životu bio drvodjelja, ali ja bih dodao jednu drugu stvar. Dok je to radio, čime se bavio? Bavio se Isusom Kristom. Isus je uz njega rastao, stasao 30 godina, počevši od onog trenutka kad je prošao krizu, upravo toga da je začet, a ne zna ko je taj posrednik, da je bio Duh Sveti onaj koji je stvorio Isusu tijelo pod Marijinim srcem. Od tog trenutka on zapravo bavi se Isusom sve do svoje smrti. I zato na poseban način u ovoj krizi koju mi proživljavamo, valja upravo poput Svetog Josipa baviti se Isusom Kristom na poseban način vi u obiteljima. Uzmite Sveto Pismo, sjedite, čitajte. Možda ste zaboravili da to treba činiti. Tako ćete učiniti da Isus bude u vašoj sredini. Kroz tu svoju riječ. Ona će nas liječiti. Ona će nam nadu probuditi. Ohrabriti. Jer ne živi čovjek od kruha samo, nego od svake riječi što izlazi iz Božjih usta. Mi sada proživljamo tu krizu i strah, možda je gori od korone, strah pred kojim stojimo. Međutim, moramo znati, koliko god ovo nevolja bila nevolja, ona će proći. Zato je važno sačuvati pouzdanje u Boga i upravo odgovornost za ono što nam je Bog povjerio. Kako izići iz ove kušnje puni povjerenja u Boga. Zato se valja baviti Isusom Kristom u svojoj sredini, u obitelji, a na poseban način i u svome srcu. Kako bi i mi imali hrabrosti živjeti. Živjeti dostojanstveno, živjeti kao dijete Božije, živjeti upravo da Bog s nama računa. Zato neka i ova svetkovina Svetog Josipa upravo u ovoj situaciji koju proživljavamo bude divan izazov. Kako i mi da se bavimo Isusom Kristom, njegovom riječju, upravo da ga uprisutnimo. Iako ne možemo sudjelovati fizički na misama, ali možemo zaželiti Isusa da bude u našem srcu, u našim obiteljima. Možda će to biti pobožnije nego da fizički budemo sudjelovali, jer ćemo osjetiti kako je teško kad nam je blokada. Onda ćemo znati više čeznuti za Isusom, više ga voliti, više ga prihvatiti. Onda na poseban način on je pokrovitelj Svete obitelji, čuvar Svete obitelji u ovoj vremenu kada je na neki način obitelj ugrožena od naše trke u životu, od raznih čudnih demokratskih zakona kojima se uništava obitelj, njezino dostojanstvo. Možda upravo sada je došla prilika da molimo Svetog Josipa da nam čuva obitelj, da to bude sveto gnijezdo. Gnijezdo gdje će čovjek stasati, prvo život se prihvaćati, život odgajati i inače čovjek se ostvariti po Božjem zakonu. Zato neka Sveti Josip izmoli da opet obitelj na neki način bude vrednovana. Vrednovana kako je Bog stvorio, kako je Bog zamislio, kako je Bog povjerenje dao. Jer upravo sve obitelji je dao povjerenje da surađuje s Bogom u rađanju i prenošenju života. Zato on koji je bio čuvar svet obitelji, neka čuva naše sve obitelji. I želimo na poseban način moliti za one koji su u kušnji, strahu, pred smrću. Mi znademo da naš narod rado moli Svetog Josipa da nam on izmoli sretnu smrt. To znači da umremo u milosti, u prijateljstvu s Bogom.
oslobođen od svake mržnje, od svakog otrova, pa neka Sveti Josip svima nama isprosi upravo to pouzdanje u Boga, da budemo hrabri, nositi se sa životom i biti spremni zakoračiti na onaj svijet kad nas Bog pozove. Sveti Josipe, zagovaraj nas, prati nas, čuvaj nas, da budemo vjerni Bogu i mi ostvarimo u svom životu odgovornost koju nam Bog povjerio u ovo vrijeme i na našim prostorima. Amen. Sada obnovimo svoju vjeru kako bi s vjerom mogli hrabro nositi se sa životom. Vjerujem u jednoga Boga, sve mogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenog Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga, pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koje je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučeni pokupan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Gospodin je odabrao Josipa za zaručnika u dijelu spasenja, a nama ga je darovao za zaštitnika i zagovornika. Uzdaju se u njegov zagovor, molimo nebeskog Oca, recimo zajedno: Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Josipu si povjerio svoga sina da ga zajedno s Marijom pripravi za spasensku žrtvu. Daj da njegov moćni zagovor prati crkvu na njezinu putovanju ovim svijetom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Tvojim promislom, Josipe, našem hrvatskom narodu darovan za zaštitnika. Daj da naš napaćeni narod iskusi njegov zagovor, molimo te. Gospodine, usliši nas. Josipe, pravednik koga si dao za zaručnika Bogorodici Mariji, daj da zaručnici i supruzi žive pravedno, sveto i pobožno, molimo te. Gospodine, usliši nas. Josipe, uzor obiteljskog i radničkog života, udijeli njegovim zagovorom sreću obiteljima, a radnicima utjehu i pravednu plaću za njihov trud, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si Josipa pravednika uveo u radost svojih darova. Uvedi i sve naše pokojnike u Josipovo društvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. A sada u kratkoj šutnji uključite svoju osobnu nakanu, što posebno uključujete u svetu misu. Usliši, Gospodine, naše molitve koje ti upućujemo po zagovoru našeg zaštitnika, svetog Josipa, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Oh, yeah.
plod da se radi u čovječe. Ušta će nam biti za to. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Primio Gospodine žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, blažen je Josip svesrdnom odanošću služio tvome sinu, rođenom od Djevice Marije. Udjeli da ima i tvome oltaru čista srca služimo po Kristu gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srcem. Imamo gospodinu. Hvalu dajemo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože. I da te o svetkovini blaženog Josipa za doličnim pohvalama veličamo, blagosivljamo i slavimo. On je onaj pravednik koga si dao za zarušnika Bogorodici Djevici i onaj vjerni i mudri sluga koga si postavio nad svojom obitelji da umjesto oca čuva tvoga jedinorođenca začeta po Duhu Svetom Isusa Krista, gospodina našega. Po njemu tvoje veličanstvo, hvale anđeli, kanjaju se gospodstva i dršću vlasti, nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo, s njima i naše glase primi, dok govorimo poniznim hvalospjevom. Svet, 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 gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana u visini. U istinu sveci, gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovodno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
tajna vjere. Tvoja smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupima našim Vinkom i Tomom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, Sinu Tvome. Po Kristu i s Kristom i o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, buj volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružite, zapravo, zaželimo mir jedni drugima. Yeah.
srca Božijeg. Evo ono kako je dođeme grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će dušu moju. Pomolimo se. Gospodine, svoju su obitelj obradovao blagdanom svetog Josipa i nahranio sa svog oltara. Budi nam trajna zaštita i čuvaj darove koje si dao po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Oče nebeski, ti si nam po svome sinu
u znaku križa bio prepoznatljiv zjev u svim kušnjama i nevoljama, kroz našu dugu i burnu povijest. Zato proživljavamo nova iskušenja i izazove. Zato molimo snagu i svjetlo Duha Svetoga da nas sveti, našu ljubav prema tebi i prema našoj mjesnoj crkvi, kako bismo vjerom, čvrstom nadom i nesebičnom ljubavlju kroz sinodu pristupili obnovi svega u Kristu. Neka nas u našem hodu života prati i zagovor blažena Djevica Marija, Majka Crkve, po Kristu Gospodinu našem. Anđeo Gospodnji nevjestio Mariji, i ona je začela po Duhu Svetom. Dao Marijo milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnjim, neka mi bude po riječi tvojoj. Dao Marijo milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ tijelom postala i prebivala među nama. Dao Marijo milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, uliju duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju spoznali utjelovljenje Krista Sina Tvoga, pomoći njegovoj križu, slavu skrsnuća, prevedene budemo po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i uzdržati. Tebe molimo uslišeno. Svim vjernim mrtvim pokoj vječni daruj, Gospodine. I svjetlost vječna nekaj svima. Počivali u miru. Amen. Vam uzoriti hvala na konkretnim i aktualnim sadržanim mislima. A vi, dragi slušatelji, ostanite i dalje uz valove Radio Marije, jer nakon vijesti Radio Vatika na hrvatskom jeziku u 18.50 do 19.10 u 19.15 imat ćemo ponovno emisiju sa našim kardinalom vezano za aktualna događanja. Ja koristim priliku da preko Radio Marije, Radio Valova Radio Marije, čestitam svima koji slave imen dan danas. Neka im zagovor Svetog Josipa udjeli jaku i čvrstu vjeru i hrabru odgovornost u životu. Sad vas sve blagoslivam iz ove kapelice, ne samo ovdje koji ste na misi, nego i sve koji nas slušate, neka vas prati Boži blagoslov. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Budi ime Gospodnji, blagoslovljenom. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.